Već mjesecima traju razmirice dubrovačkog ugostitelja Mora Hajdar Hođića sa županijskom lučkom upravom i županijom oko Peskarije. Jučer je Hajdar Hođić istaknuo kako su godinama bili u partnerskom odnosu, međutim od prošle godine stvari su se promijenile. Iz županijske lučke uprave na jučerašnji Hajdar Hođićeve navode poručuju kako je građevinska inspekcija naložila uklanjanje metalne konstrukcije na Peskariji. Njegova koncesija ističe krajem ove godine. Mi smo u suradnji sa županijom i sa Zavodom za prostorno planiranje i konzervatorima pokrenut ćemo izradu arhitektonsko-urbanističkog natječaja koji će biti predmet raspisivanja natječaja za dodjelu koncesija u 2022. godini. Dakle, koncesionar ostaje do kraja ove godine, naravno, ukoliko se bude pridržavao ugovornih obveza. Hajdar Hođić tvrdi kako je posljednjih nekoliko godina platio gotovo 1 milijun eura županijskoj lučkoj upravi za koncesiju na Peskariji. Radi se od ovome percepcije javnosti, gdje je taj projekt uređenja Peskarije proglašen od župana kao prvo, jer znamo da je on rekao da je da mu se ni bivši ni ovaj projekt ne sviđa i da će on napraviti ovaj natječaj koji će donijeti 3 rješenja uređenja Peskarije. Pa gledajte, ne znam za taj podatak, dakle on plaća koncesijsku naknadu u visini, godišnjoj visini 326 tisuća kuna plus 2% varijabilnog dijela, što mislim da za onoliki prostor i ne predstavlja neku veliku koncesijsku naknadu s obzirom koliko se plaća u javnim površinama na Stradunu i u gradu Dubrovniku. Dadić je nekoliko puta spomenuo kako se potrebno pridržavati rješenja građevinske inspekcije, te kako bi investitoru raskinuli ugovor da nije postupio po tom rješenju. S druge pak strane, Hajdar Hođić je nekoliko puta napominjao kako je županijska lučka uprava imala svoj interes u cijelom projektu, s obzirom kako im treba objekt koji će služiti za potrebe pogranične policije. Dadić na takve navode poručuje. Pa nije pukla ljubav, dakle mi smo tražili prostor za graničnu policiju i htjeli smo da taj prostor, ali naravno sve sukladno konzervatorskim rješenjima i rješenjima građevinske inspekcije. Međutim, ukoliko se to ne može zadovoljiti, mi ne želimo na taj način da idemo u taj prostor kad to nije potkrepljeno rješenjima konzervatora i građevinske inspekcije. Ravnatelj županijske lučke uprave poručuje kako će u budućem urbanističko-arhitektonskom rješenju eventualno zatražiti određeni prostor ili će ga osigurati u suradnji s gradom Dubrovnikom ukoliko to bude nužno. S obzirom kako je jučer Maro Hajdar Hođić ekskluzivno za Dubrovačku televiziju najavio i svoju kandidaturu za župana, komentar smo zatražili od Nikole Dobroslavića. Glasnogovornik županije Nikša Miletić poručuje kako će župan reagirati sutra.